postojenja i djelovanja najveće hrvatske stranke u povijesti, Hrvatske demokratske zajednice. Pozdravljamo se ovdje u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski, gdje je 24. i 25. veljače 1990. godine održan prvi opći sabor naše stranke i na kojem su izaslanici iz domovine i cijelog svijeta za našeg prvog predsjednika izabrali doktora Franju Tuđmana.